zašto? Zato jer su... Guverner Hrvatske narodne banke, profesor dr. Boris Vujčić, studentima Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru je održao predavanje o temi monetarna politika i konkurentnost. Cijeli aranžman koga imamo sa guvernerom Narodne banke Republike Hrvatske u stvari dio je suradnje Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru i Asocijacije za europske studije u Bosni i Hercegovini, to je ovaj European Community Study Association. Monetarna politika je tema koja je uvijek aktualna ne samo kod nas, već i u svijetu. Upravo su od nje velika očekivanja. Glavni ciljevi monetarne politike su ekonomska likvidnost, monetarna ravnoteža i stabilnost domaćeg novca i njegovog deviznog tečaja. Kada se govori o konkurentnosti, ona ovisi o omjeru kvalitete proizvoda i razine cijene. Guverner nije htio govoriti o stanju u Bosni i Hercegovini, ali se osvrnuo na stanje u Hrvatskoj te zaključio kako ulazak Hrvatske u Europsku uniju značajno pomaže u njenom razvoju. Što se tiče Hrvatske, mogu reći da je trenutno oporavak u tijeku. Mi očekujemo ove godine rast bruto domaćeg proizvoda od 3%, što je nešto više nego prošle godine. I taj oporavak je prvenstveno bio temeljen upravo na rastu izvoza, o čemu ću danas pričati, a to je prvenstveno opet bila posljedica ulaska Hrvatske u Europsku uniju nakon 2013. godine. Guverner smatra kako većina štednje u Hrvatskoj, oko 3/4 depozita je u euru i da bi upravo zbog toga Hrvatska kao valutu trebala uvesti euro. I zbog toga banke moraju isto tako davati kredite indeksirane u euro, pa budući da već imamo takvu situaciju, nemamo šta puno izgubiti, a možemo dobiti dosta u smislu pada kamatnih stopa ulaskom u monetarnu uniju. Vujčić je također i profesor na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu, te zamjenik glavnog pregovarača Hrvatske s Europskom unijom.